Oprostili smo se od najveće dame hrvatskog etera. Helga Vlahović-Brnobić, istinska zvijezda televizijskog ekrana, ispraćena je komemoracijom u novinarskom domu i s provodom na zagrebačkom Mirogoju. Mnogi su htjeli reći s Bogom ili doviđenja divnoj, nesebičnoj osobi, iznimnoj televizijskoj osobnosti, podijeliti sjećanja na nju, reći joj koliko je njezina blistava, neponovljiva pojava učinila naše živote boljima. Posebice njezini kolege i prijatelji s kojima je dijelila desetljeća sjajne televizijske karijere. Bila si dobra na način kakav danas rijetko srećemo. A dobrota je mudrost. Jer ljudi nisu dobri samo zato što su mudri, nego su mudri zato što su dobri. Mudrost čini život podnošljivijim, a ti si svojom mudrošću, vedrinom i dobrotom činila život podnošljivim. Ja ponavljam jedno te isto, jer ja nemam 15 ili 20 mišljenja o Helgi, ja imam ovo jedno. Ja sam je volio, ona je volila mene, mi smo krasno surađivali. Na Mirogoju mnoštvo izrazi sućuti, počasne straže, govori, glazba koju je Helga iznimno poznavala i voljela. Ime Helga za mene je bilo i ostalo sinonim prijateljstva, ali onog iskrenog, toplog, punog suosjećanja, onog prijateljstva koji čini neumitni dio sreće svakog ljudskog života. Televizijski medij i naša kultura živjet će i bez nje, no teško će se ponoviti tako jedinstven spoj znanja, šarma i ljudske topline.